Ospice su takozvana dječja zarazna bolest koja je uzrokovana virusom koji se prenosi kapljičnim putem. A klinička ih se manifestira povišenom tjelesnom temperaturom, znacima upale gornjih dišnih putova, a onda se obično treći dan od početka vrućice počne pojavljivati osip koji se uvijek javlja istim redoslijedom, dakle uvijek od glave prema nogama. Razvoj osipa traje 3 dana i tim istim redoslijedom se oni počinje povlačiti. To traje onda idućih 2 do 3 dana i nakon čega nastaje takozvano sitno perutanje kože. Ospice jesu opasne od zaraznih dječjih virusnih egzantematičnih bolesti, možda najopasnije, zato što je virus ospica virus koji izaziva privremeno smanjenje imunosti i time povećava vjerojatnost da dijete u tom razdoblju koje traje 30 dana dobije bakterijsku bolest kao komplikaciju ospica. Među oboljelima u ovoj epidemiji su osobe koje su u dobnom rasponu od 1,5 dana do 37 godina. Što dakle znači da među njima ima onih koji nisu cijepljeni, ali isto tako ima i djece, naravno ne mislim pritom na ovo dojenče od 1,5 dana jer ono nije ni moglo biti cijepljeno, ali ima i djece koja nisu cijepljena, a mogla su biti. Od svih živih virusnih cjepiva ima najveći broj takozvanih primarnih nereaktora. A zbog toga je da biste polučili učinkovitu imunost potrebno cijepiti 2 dozama. A između te 2 doze ima barem 15% onih koji su cijepljeni koji nisu razvili adekvatnu specifičnu imunost. I zato se smatra da je tek cijepni obuhvat 95% i veći, dovoljan da ospica u nekoj populaciji ne bude. Prvom dozom trebaju biti cijepljena djeca neposredno po navršenju prve godine života. Dakle, ako dijete ima 12 mjeseci i nekoliko dana, cijepi se prvom dozom cjepiva. To je trovalentno cjepivo koje osim cjepnog soja virusa ospica sadrži još i cjepni soj virusa mumsa i rubele. Docjepljivanje se u Hrvatskoj provodi pri upisu u prvi razred osnovne škole, dakle u dobi od 6 odnosno 7 godina. Razmak između 2 doze ne mora nužno biti tako velik. On možda malo osigurava veći titar specifičnih protutijela nakon te druge doze, ali drugu dozu možete dati već nakon 1 mjesec dana, nakon 1 godinu dana, nakon 2 godine. U raznim zemljama postoje razne sheme cijepljenja, ali se svi slažu u jednome, a to je da treba primijeniti 2 doze kako biste bili zaštićeni protiv ospice. U onome trenutku kada se u vrtiću pojavi prvi suspektan slučaj, sva ta djeca se mogu cijepiti jer imaju još 72 sata vremena da dobiju drugu dozu. Najveći broj komplikacija, odnosno nuspojava od svih cjepiva su blage i tranzitorne. To je najvažnije reći, a nekakve teške nuspojave su iznimno rijetke. Što se tiče cjepiva protiv ospica, pa to je jedno od definitivno najsigurnijih cjepiva koje uopće postoji. Naravno da ako dobijete cjepivo protiv ospica, možete dobiti blagu bolest sličnu ospicama 7 do 14 dana nakon primjene prve doze, ali to je nekoliko flekica po koži, to je temperatura koja ne prelazi 38,5, to je bolest pod navodicima koja ne traje duže od 48 sati. To definitivno ne spada ni u tešku, ni u nekakvu pogubnu nuspojavu ili komplikaciju. Uglavnom, sva cjepiva zapravo koja se danas koriste u zemljama suvremenog svijeta, pa i u Hrvatskom nacionalnom imunizacijskom programu, su suvremena, niskoreaktogena i učinkovita cjepiva.